Između tonova smilja i sasušene lavande, proplavsaj sunca sabija prašinu. Neočekivano vratio se glas u kameni suhozid i gori šapatom. More je podiglo vjeđe, zagledano promatra brodicu s udicom na provi. Mirno, bez treptaja, očekuje. U njedrima tek poneka riba probudi se na pjeskovitoj duši, misliš. U ovom tjesnom kombinezonu, modrom isputanom otocima, tvoje ruke rasparače džepove na opustjelim zlatnim žalima. Kad se domogneš srebrne sredine, gdje se galebove goste ostacima ulova, osjetiš kucanje modroga srca, sol ispire smog s obraza, tijelo se puni jodom i baš u trenutku kojim se prepolovi dan kao kriška kruha, sjene se bogobojazno križaju uz rivu. Sitne i oko nevidljive školjke se uspinju valovima, čekajući ljeto i meku dječju ruku, da ih učini posebnima u nečijem djetinjstvu, baš kao što i starac koji sjedi na zidiću gleda sebe u toj bonaciji i mislima zeleni svoje naborano tijelo koje se moli za miran skorašnji odlazak. Rab guta proljetni povjetarac, ne čuju se ovce, još visoko pasu, tamo gdje gornje more modri velebit. U podnevnom miru blago je tišina, po koji list podrezane loze i sivi pečat vode na cesti naznačuje da se ipak živi. Jer možeš lako izgubiti stvarnost, utonuti u vječan san, u kojem se smjenjuju godišnje doba, pa se probudiš na nekom svom zidiću, s morem šta miruje u oku i zeleniti tijelo mislima. Povratak na početak, bacaš udicu s prove, živeći za more od mora.